Pozdrav svima vama, besmrtnim dušama u prolaznim materijalnim tijelima. Tema predavanja jest snažne spone vezanosti. Pročitat ću stih iz prvog pjevanja Šrimad Bhagavatama, poglavlje 8, broj 41. Kraljica Kunti kaže: O gospodaru svemira, o dušo svemira, o kozmički obliče, molim te stoga, presjeci spone privrženosti koje me vezuju za moje rođake, Pandave i Vrišnije. To izgovara kraljica Kunti, upućujući molitve svevišnjoj božanskoj osobi Krišni. Još jedan put ću pročitati stih. O gospodaru svemira, o dušo svemira, o kozmički obliče, molim te stoga presjeci spone privrženosti koje me vezuju za moje rođake, Pandave i Vrišnije. Smisao Šrila Prabhupade. Čisti bhakta se srami tražiti od gospodina bilo što za osobnu korist. Međutim, obiteljski su ljudi katkada prisiljeni tražiti blagoslove od gospodina, jer su vezani sponama ljubavi prema obitelji. Srimati Kunti Devi bila je toga svjesna i zato je molila gospodina da presječe spone njezine privrženosti prema rođacima, Pandavama i Vrišnijima. Pandave su bili njeni vlastiti sinovi, a Vrišniji članovi njene obitelji s očeve strane. Krišna se jednako ophodio prema obje obitelji i jednoj i drugoj bila je potrebna njegova pomoć, jer su kao bakte ovisili o njemu. Srimati Kunti Devi je željela da Krišna ostane s njenim sinovima, Pandavama, ali time bi njeni rođaci s očeve strane bili lišani dobrobiti. Sve to mučilo njen um i zato je željela presjeći spone vezanosti. Čisti bakta presjeca spone ograničene ljubavi prema svojoj obitelji i proširuje svoje djelatnosti predanog služenja na sve zaboravljene duše. Još jedan put Šrila Prabhupada ovdje komentira na svojstven način njemu, zato što je on u raspoloženju širenja misije gospodina Čejtanje. On je u raspoloženju sluge svog duhovnog učitelja, koji mu je dao misiju da proširi svjesnost Krišne u zapadnim zemljama. Stoga Prabhupada govori na ovaj način. Čisti bhakta presjeca spone ograničene ljubavi prema svojoj obitelji i proširuje svoje djelatnosti predanog služenja na sve zaboravljene duše. Išao sam pogledati na engleskom, bio sam sumnjičav. Pomislio sam da bi možda prikladniji prijevod bio na sve zaboravne duše. I onda sam mislio da je vjerojatno riječ forgotten souls, odnosno forgetful souls, što bi značilo zaboravne duše. Međutim, uistinu piše forgotten souls, što znači zaboravljene duše. Tipičan primjer su šestorica Gosvamija, koji su slijedili put Šri Čejtanje. Svi su pripadali najprosvjetljenijim i najobrazovanijim bogatim obiteljima viših kasta, ali su za dobrobit širih slojeva ljudi napustili svoje udobne domove i postali pustinjaci. Krišna, presjeći vezanost za obitelj znači proširiti polje djelovanja. Inače, možemo primijetiti da Srimati Kunti Devi, kraljica Kunti, je jako žestoki propovjednik. Njezini stihovi, njezine molitve u ovom poglavlju su istinu vrlo jake. Ona govori o tome kako osoba koja je vezana za rođenje, aristokratsko podrijetlo, ljepotu, učenost i druga materijalna obilja, i osoba koja nastoji se unaprediti u tim materijalnim obiljima, u prethodnim stihovima govori o tome, Džanama, a Išvarja, Šruta, Šribir, Eda, Mada, Mada, što znači onaj koji je zalužen time, Madah Puman, Naivar, Hatija, Bidhatum, Bajt, Vama, Kinčana, Gočara. Rečeno je da ne može prići s iskrenim osjećajima Krišne, koji je Akinčana Gočara lako dostupan dušama
koje imaju jedino njega, koje su u potpunosti ovisne o svevišnjoj božanskoj osobi. U prethodnom stihu Šrimati Kunti Devi govori isto, da, govori o tome kako ih je Krišna zaštitio u mnogim opasnim situacijama i da zapravo želi da se te opasne situacije ponavljaju iznova i iznova, zato što u takvim okolnostima oni mogu u potpunosti uzeti utočište Krišne, njegovu zaštitu, jedino njega mogu uzeti kao utočište. I to su zaista vrlo, vrlo uzvišene molitve. Duhovni učitelji objašnjavaju da onaj tko nije na tom nivou, da se ne bi trebao baš moliti u tom raspoloženju, jer će, kaže, bijede i onako doći, zašto još da se molimo za to. Tako da Šrimati Kunti Devi, kraljica Kunti, je zaista onako malo žešći propovjednik, pa isto tako Prabhupada u njezinom raspoloženju ovdje poprima to raspoloženje i kaže da svi su pripadali za šestoricu Gosvamija, kaže, svi su pripadali najprosvjetljenijim i najobrazovanijim bogatim obiteljima viših kasta, ali su za dobrobit širih slojeva ljudi napustili svoje udobne domove i postali pustinjaci, zapravo postali su propovjednici, jako aktivni propovjednici. Odnosno, bolja riječ je širitelji misije i riječi Sri Chaitanya Mahaprabhua, ovog predivnog evanđelja. Kaže, presjeći vezanost za obitelj znači proširiti polje djelovanja. Bez toga nitko ne može biti kvalificirani brahmana, kralj, vođa naroda ili bhakta gospodina. Naravno, ovaj komentar je jako specifičan. Postoje i drugi kutovi gledanja na tu temu i pokušao sam napraviti neke zabilješke tako da vas ne uplašim s ovim raspoloženjem, s ovim riječima koje čitam na samom početku predavanja, ali eto, i to je dio ove teme i jedan kut gledanja. Dakle, Prabhupada kaže nešto jako važno. Kaže, presjeći vezanost za obitelj znači proširiti polje djelovanja. Bez toga nitko ne može biti kvalificirani brahmana, kralj, vođa naroda ili bhakta gospodina. Vođa naroda, kralj, brahmana. To su jako odgovorne pozicije, odgovorni položaj u društvu. Vođe društva, o tome je govorio Sundarananda zadnjih dana, kako vođa društva znači biti zaista kvalificiran. Ovdje Prabhupada isto dodiruje tu temu. U nastavku kaže, božanska je osoba kao uzoriti kralj to pokazala vlastitim primjerom. Sri Ramachandra je presjekao vezu ljubavi prema svojoj voljenoj ženi da bi pokazao odlike uzorita kralja. To su zaista ekstremni primjeri. Osobe kao što su brahmana, bhakta, kralj ili vođa naroda moraju biti veoma širokogrudne u obavljanju svojih dužnosti. Srimati Kunti Devi bila je toga svjesna i budući da je bila slaba, molila je gospodina da je oslobodi ropstva vezanosti za obitelj. Gospodinu se obratila kao gospodaru svemira ili gospodaru kozmičkog uma, ukazujući na njegovu svemoćnu sposobnost presjecanja obiteljske ljubavi. S druge strane, možemo vidjeti kako sama svevišnja božanska osoba Krišna i veliki mudraci su jako, jako uviđajni, jako naravno misaoni i mudri, i budući da vrlo dobro razumiju stanje srca živih bića uvjetovanih materijalnom energijom, u vedskoj literaturi koja je napokon sastavljena na način da opisuje imena, oblike, zatim djelatnosti, prirodu svevišnje božanske osobe i njegovih bliskih pratitelja. I Krišna je napravio takav scenarij kada se pojavio na planeti Zemlji prije 5000 godina i u svojim tim djelatnostima ispoljio je, kako bih rekao, mnogo toga se izdogađalo što su napokon mudraci zapisali i predstavili kroz vedsku literaturu, što je za nas jako znakovito, jako relevantno. Tako, na primjer, kako se zove, Abhimanyu sin Arjune i Subhadre je kao 16-godišnjak sudjelovao u ratu na Kurukshetri.
i tom prilikom je morao probiti čakra vjuhu, posebnu vojnu formaciju koju je složio Dronačarija. Međutim, Pandave, njih četvorica, osim Arđune, nisu znali kako ući. Bili su spriječeni. Jedan čovjek ih je spriječio, imao je blagoslovo Čive, da ih spriječi makar jednom, da ih pobjedi u bitci. I taj put oni nisu mogli ući za njim, uglavnom da skratim tu dugu priču. Abimanju je zaista borac koji je kao 16-godišnjak razorio praktično veliku većinu ratnih formacija vojnika na strani Duryodhane i oni nisu imali nikakvog izbora nego da ga ubiju na nepropisan način, da ga spriječe da zaista im uništi cijelu vojsku i tako su ga dakle porazili i napokon i ubili na nepropisan adarmički način, nisu slijedili kodeks kšatrija u ratovanju. I kada je Arjuna čuo za to, bio je naravno izbezumljen od boli zbog gubitka sina, Abimanjua. I osim toga, kad je čuo da su to oni učinili na nepropisan način, onda možemo razumjeti da je njegov gnjev poprimio oblik oceana. I uistinu, taj gnjev je kulminirao u tome da im je Arjuna sutradan pobio pola vojske i napokon tog Jayadratu, njemu je odsjekao glavu, što je dao zavjet da će napraviti, iako su oni pokušali na svaki način spriječiti da to učine, napravivši formaciju vojske u obliku igle. Dakle, Arjuna je praktično morao proći nekih 18 milja ili kilometara, nisam siguran, da bi došao do Jayadrata, no napokon ipak milošću Krišne, svevišnje božanske osobe koji je vrhovni kontrolor, Išvara, gospodar svega, uspio je dakle ostvariti taj svoj naum i ispuniti svoj zavjet. Ono što je interesantno jest da Arjuna je Krišnin bliski pratitelj. Arjuna je čisti bhakta. Ne postoji nitko tko je napredniji od Arjune. Arjuna je zaista najnaprednija savršena duhovna osoba. On se iznova i iznova pojavljuje s Krišnom u raznim očitovanjima, u raznim univerzumima. I on je vječni Krišnin pratitelj. Međutim, u tim trenucima, kada je njegov sin poginuo, on je ispoljio zaista simptome, ne samo simptome izvanski, već duboko u srcu je osjećao veliku bol. Pao je na zemlju, valjao se u boli, niko nije ga mogao pogledati, zapravo što zbog jednostavno snažnih emocija koje su osjećale i prema ti ljudi, ratnici koji su osjećali prema Abimanju, tom mladiću koji je poginuo, i prema Arjuni napokon kao svom dragom prijatelju ili bratu. Na taj način zapravo svi su prolazili kroz veliku agoniju, veliku žalost, veliku patnju. Možemo razumjeti, to su ljudi koji su obučeni u vedskom znanju, koji su jako, jako sofisticirane, nobol, aristokratske, napokon čiste duhovne osobe. No, u isto vrijeme ovdje se razotkriva nešto jako značajno za nas. Njihova vezanost za Abimanjua u ovom slučaju bila je takva da su svi ispaštali. Naravno, možemo razumjeti da je to vrlo specifična situacija. Abimanju je bio 16-godišnjak, Abimanju je bio na pragu mladosti. Abimanju je bio svima posebno drag zbog svoje blage prirode, stava služenja, bio je jako nobl kao mladić, bio je pun junaštva i zapravo onako jedne dječje, još uvijek dječačke i dječje razigranosti u njemu je bilo. Tako da taj spoj svih tih okolnosti je bio jako, jako specifičan i stoga je Abimanju zaista svima ukrao srce i nakon što je napustio tijelo na takav način i napokon otišao na rajske planete kao ratnik koji je poginuo na bojnom polju i to na jedan častan način, braneći zapravo sudjelujući u ratu, braneći nešto što se u vedama naziva dharma, odnosno pravednost, pravičnost, religijski principi, u svakom slučaju u svaku vrlinu. I Krišna je objašnjavao da Abimanju je besmrtna duša i da je on otišao na rajske planete, da za njega ne postoji bolje odredište u ovom trenutku. I napokon bio je u prisustvu Krišne i kao član obitelji Pandava bio je jako privržen Krišni i možemo razumjeti jako napredna duša. Međutim, sve te okolnosti
I taj moment, taj epizoda razotkriva nešto jako znakovito, značajno za nas, da čak i te osobe zapravo su normalni ljudi i da je njihov primjer vrlo divan, jer Prabhupada objašnjava u komentarima, kasnije ću možda isto pročitati u ovom komentaru, kako priroda duše je da osjeća privrženost prema drugim osobama, naročito onim osobama koje su bliske, s kojima smo rodbinski povezani ili prijateljskim osjećajima ili ljubavnim nekim osjećajima, da je to sasvim prirodno za dušu, da duša osjeća vezanost, da ima takve snažne emocije prema dragim osobama. Isto tako prisutne su i druge emocije, osim privrženosti može postojati isto tako odbojnost, mržnja, gnjev. I čitav spektar emocija zapravo je prisutan u srcu i Prabhupada objašnjava gdje god je prisutan život, prisutne su te emocije i one su potpuno normalne, one su sastavni dio života. Negirati te emocije zapravo niti je prirodno, niti je poželjno i na kraju krajeva nije niti dharmički. Abhimanyu je dakle bio sin Arjune i Subhadre. Subhadra je sama boginja sreće, znam da je hrvatska riječ božica, ali ja tako volim tu riječ boginja, zato što mi je onako puno snažnija i nekako prikladnija. Tako da, Subhadra je boginja sreće, ona nije dživa tatva, ona nije živo biće obično, ona je zaista šakti tatva, ona je boginja, ona je vječni pratitelj Narajane, Krišne, Višnuva, dakle, njena pozicija je nevjerojatno uzvišena i razumijemo da je ona savršena duhovna osoba. Međutim, njene emocije u tom trenutku su bile zaista emocije istinske agonije, istinske tuge, kad je njen sin na taj način poginuo. Stoga, to je jako znakovito za nas. Ja sam razmišljao o tome da li je možda tu u pitanju neka emocija koja je, kako bih rekao, nešto poput gopija koje su isto u agoniji kad je, na primjer, Krišna odlazio u maturu, kad je Akrura došao po njega. Međutim, Prabhupada, zanimljivo, odmah sam nakon tih promišljanja naišao na komentar kako Prabhupada govori, ne, to je drugo. Jednostavno, oni su zaista osjećali rodbinsku privrženost i da je to zaista bila takva vrsta emocije koju su osjećali prema Abhimanyu u tim trenucima. Interesantno je da je sama svevišnja božanska osoba Krišna isto tako plakao. Nakon dužeg vremena, čak kad je rat na Kurukšetri završio, zapravo pretpostavljam to bi moglo biti nakon 2-3 tjedna, onda su oni opet imali susret s Vasudevom i Devaki u Dvaraki. Vasudeva i Devaki nisu znali za to da je Abhimanyu poginuo. I onda kad je Krišna imao susret sa svojim ocem i majkom, Subhadra je u jednom trenutku prekinula njihov razgovor i rekla, a zašto šutiš o Abhimanyu i ovoj smrti? Zašto im ne kažeš otvoreno? Jer jednostavno ona nije mogla šutjeti. Njoj je to bilo toliko intenzivno da je željela sa svima podijeliti tu informaciju i željela je na neki način dobiti neku razmjenu, neku utjehu. Koliko je to zapravo za nju bilo intenzivno? I u tim trenucima kada su Devaki i Vasudeva, koji su Krišnin otac i majka u toj, naravno, Krišna Lili, Krišninoj zabavi na planeti Zemlji, kad su čuli tu informaciju, oni su pali pokošeni u nesvijesti. Jednostavno su pali. Toliko ih je snažno pogodila ta informacija da su praktično izgubili svijest nastojećki na licu mjesta. I Krišna isto tada plakao. Toliko je zapravo intenzivna ta tuga bila u srcu i to je zaista bila prava tuga. Tako da nije to jedini, naravno, slučaj. Imamo mnoge druge okolnosti gdje se zapravo, ta tema je sve prožimajuća u vedskoj literaturi. Spomenuo sam na početku kako su veliki mudraci i sam Krišna jako uviđajni u razmatranju stanja srca živog bića prekrivenog materijalnom energijom i kako pokušati umjetno raskinuti neke vezanosti i presjeći spone privrženosti na umjetan način, nikako nije povoljno. Niti je poželjno, niti je dharmički. Međutim, sad mi je palo na pamet kako u kontekstu ovoga što ovdje izgovara, upućuje molitve kraljica Kunti,
tražići od Krišne da presjeće spone privrženosti Čindamsi Pandušu Vrišnišu, prema Pandavama i Vrišnijema, da presjeće te spone privrženosti, zato što je to već otprilike približava se kraj njenog prebivanja na planeti Zemlji. Stoga je to i bilo onako neko prikladno vrijeme da se počne razvijat barem njena životna epizoda, njen duhovni život i duhovni put u tom, kak bih rekao, u tom razvoju, u tom činu, njenom djelovanju, u toj njenoj ulozi u odnosu s Pandavama i Vrišnijima, da jednostavno pomalo već se kreće, dakle, njen duhovni život u tom smjeru da zaista se razvija i sazrijeva u potpunoj predanosti isključivo svevišnoj božanskoj osobi Krišni. Međutim, sad sam se sjetio kako je Isus Krist zapravo, kad mu je došao jedan od, neki čovjek mu je došao i rekao: želim ti se predati, želim ono ići s tobom, želim slijediti tvoj nauk, ali želio bih prvo obaviti neke stvari s obitelji, zapravo želio bih sahraniti svoga oca. I onda je Isus Krist zanimljivo izjavio u tim trenucima nešto što je jako, jako intenzivno. On je rekao: pusti mrtve, neka pokapaju, neka sahranjuju svoje mrtve, a ti jednostavno slijedi mene, ako si zaista to odlučio. Nakon toga isto neki čovjek u istoj toj, u slijedu tih, u tom narativu, zapravo se obraća Kristu i kaže: želim te slijediti, ali moram se pozdraviti s ukućanima, nekom rodbinom, a Isus Krist mu kaže: onaj tko se pluga lača, a osvrće se, taj nije za oranje. Na taj način zapravo kršćanski teolozi objašnjavaju kako su ti ljudi željeli u ovom prvom slučaju radi se o tome da otac zapravo, tako govore kršćanski teolozi, najvjerojatnije nije bio mrtav, nego je bio živ, da je bio jako živahan i da taj sin je htio se vratiti ocu kako ga ne bi razljutio i raskinuo rodbinsku vezu s njim, naročito zbog nasljedstva, želio se osigurati s nekim novcem, imovinom, nasljedstvom, i onda kad se osigura da se preda Kristu. Međutim, takva vrsta, takav stav, ti kršćanski teolozi govore, nije baš najpovoljniji za istinsku predanost. Stoga možemo razumjeti kako ove molitve kraljice Kunti nisu neki izolirani slučaj predstavljeni tamo u nekim vedama, već ta, kako bih rekao, situacija i ta tematika se prožima i nalazi i u drugim religijskim, vjerodostojnim religijskim tradicijama svijeta. Isus Krist isto tako kaže na jednom drugom mjestu, ako se ne varam: nisam došao donijeti mir, donio sam mač da presjećem vezanost između majke i kćeri, oca i sina itd. Tako da postoje zaista te neke vrlo jake izjave. Međutim, s druge strane možemo vidjeti kako vedska literatura baca svjetlost, da se tako izrazim, na tu temu i zapravo daje upozorenje, daje na neki način. Dobra je tema, mislim, ta tema je vrlo zahtjevna. Kad sam danas i ovih dana malo promišljao o tome, radio neke zabilješke, shvatio sam da je to jako ozbiljna tema i da s tim treba biti jako oprezan. Jako oprezan kakve čovjek može zaključke sve donijeti, na koji način to može razmatrati, jer tu postoji zaista prilika za fanatizam, tu zaista ima puno prilike za nešto što je, kako bih rekao, nesuvislo i nezrelo. I napokon, kada se netko susretne sa vedskom literaturom ili bilo kojom drugom religijskom literaturom i osjeti neki poriv da se želi predati Bogu, može zaista napraviti neke fanatične korake i biti vrlo nezre u shvaćanju toga pitanja, te tematike. Tako da vede zapravo daju postupan proces, to je nešto što je predivno. Naime, interesantno je da je Krišna, dakle, dao priliku da imamo uvid u duhovnu stvarnost u potpunosti. Dakle, te vrlo, vrlo povjerljive informacije o duhovnom svijetu Krišna je razotkrio u potpunosti. Stoga je to ponekad nekome blago ili možda jako šokantno. Kako sad vi govorite da Bog tako izgleda, da ono je dječak pastir Šjama Sundara, da je njegov ten boje monsunskih oblaka, da ima paunova pero u kosi, da je jako razigran, da je njegov osmih očaravajući, magičan pogled i tako dalje, i da magičan pogled, hoće reći prekrasan
I onda govorite o njegovim pratiteljima, ocu i majici. Govorite o prebivalištu. To može ljudima biti zaista vrlo, vrlo intenzivno, čak i šokantno. Otkud sada to kada druge religije svijeta eventualno razotkrivaju kako se Bog zove i još nije ni sigurno da li je on osoba ili nije osoba i vi na tako jedan neposredan način. Dakle, zaista Krišna je razotkrio sve i naravno da jednostavno nije to lako pohvatati od prve, naravno. Međutim, sasvim je prirodno, jer, kao što Isus Krist kaže, prije neki dan bio je Uskrs, pa da se malo više referiram na izjave Isusa Krista, kaže da volite Boga svim svojim umom, tijelom, riječima, dušom, svim svojim bićem. Tako da vede zapravo razotkrivaju tko Bog jest, jer napokon kako možemo voljeti nekoga svim svojim srcem ako ga ne poznajemo. Stoga proces bhakti joge je, naravno, suvišno reći, prirodan proces. Krišna je vrhunski i vrhovni duhovni znanstvenik i on daje duhovno znanstvenu metodu. Kako prići svevišnjoj božanskoj osobi Krišni, kako se družiti s njime slušajući o njemu, kako se družiti s Krišnom mantrajući Hare Krishna, pjevajući njegovo sveto ime koje je nerazličito od Krišne, kako se družiti s Krišninim čistim baktama, prići im u raspoloženju, poniznosti služenja i raspitivanja i na taj način steći vrhunske dobrobiti, vrhunske blagoslove, kako zapravo na sve te načine, to je dakle prilika slušajući o Krišni da se uistinu družimo s njim. Vedska literatura je nerazličita od Krišne. Prabhupada na više mjesta govori o tome kako ona osoba koja zaista pažljivo čita Šrimad Bhagavatam shvatit će da na stranicama te knjige, te literature je prisutan Krišna osobno. Na taj način zapravo mi imamo priliku da pročistimo svoju svjesnost, da uzdignemo svoju, produhovimo svoju svjesnost i napokon da se družimo s Krišnom i pomalo sazrijevamo u shvaćanju njegovog imena, njegove prisutnosti, njegove prirode. I to je velika prilika u ovom rijetkom ljudskom obliku života. Zašto je to bitno u kontekstu ove teme? Pa zato što u kakvim god okolnostima da se nalazimo, bilo da smo obiteljski čovjek, bilo da smo odvojenik, kako je rečeno, brahmačari, grihasta, vanaprasta, sanjasi, bilo koji od tih redova, duhovnih redova života, jednostavno Prabhupada kaže just add Krishna, samo dodaj Krishnu. Dakle, naročito ako je netko obiteljski čovjek, budući da kraljica Kunti je obiteljski čovjek, obiteljska žena, ona jednostavno je uputila u ovom trenutku takve molitve. Međutim, vedska literatura isto tako upućuje nas da jednostavno pokušamo u našu obitelj dodati Krišnu. Jednostavno, Krišna je član obitelji. I pokušavamo čim više Krišnu staviti u centar. I na taj način naša egzistencija, naše postojanje se pročišćava i produhovljuje. I samim tim razvija se sve duhovnija vizija svih drugih osoba, bilo da su one naši bliski članovi obitelji, bilo da je, dakle, u pitanju muž, žena, djeca, otac, majka, stric, strina itd., rodbina, bilo da su u pitanju stranci, kako se vizija pročišćava, tako sve više čovjek uviđa, ima svjesnost da zapravo sva ta bića su duhovna bića, da su svi ti članovi obitelji zapravo Krišnini djelići čestice, da su svi ti članovi obitelji napokon sam Krišna, kaže Prabhupada. Jako interesantno, u jednom stihu u Bhagavad Giti rečeno je kako Krišna postaje majka, djed i potpora. I u Prabhupada u komentaru zanimljivo govori kako su sva živa bića Krišna, budući da su djelići čestice Krišne. I možemo razumjeti da jednostavno kao duhovne duše mi jesmo Bog, ali mali Bog, Krišna je veliki Bog. Naša je funkcija i naš je vječni položaj, sanatana dharma, vječna karakteristika živog bića, jest da je u ljubavnoj predanosti spram velike duše, Krišne. To je ta konekcija između sičušnog živog bića i neograničene svevišnje božanske osobe. Yoga znači veza, ljubavna veza.
Međutim, kako se osoba produhovljuje, tako sve više i jasnije počinje razumijevat da su sva živa bića oko nas, pa tako i članovi obitelji, nama jako bliske osobe, zapravo vječna duhovna bića. To su vječna duhovna bića koja se trenutno nalaze u ovim specifičnim prolaznim materijalnim tijelima. Tako da to je jako prirodan proces sazrijevanja. Stoga kada govorimo na taj način, čitajući Prabhupadine knjige, samo stavi Krišnu u središte, samo dodaj Krišnu u središte, jednostavno Krišna postaje član obitelji, automatski se događa sva povoljnost, sva povoljnost na svaki način, i zaštita, i razvoj duhovni, i prisutnost Krišne, i Krišna je sve aktivniji u našem životu. I na taj način zapravo počinjemo razumijevati da sva ta privlačnost koja se događa prema bilo kome, u bilo kojoj rasi, odnosno u bilo kojoj draži, bilo da se radi o romantičnoj privlačnosti između muškarca i žene, ili prijateljskom odnosu, ili rodbinskoj vezi između majke i djeteta, ili majke i kćeri, majke i sina, ili oca i sina itd. Dakle, o kakvoj god da se draži radi, postoje različite draži, rase na sanskritu, jednostavno ta draž je uzrokovana principom Krišna privlačnost. Jednostavno, bez Krišne neprivlačnosti mi ne možemo osjećati niti privlačnost, niti emotivnu sponu vezanosti prema bilo kome. Tako da, interesantno je to kako vede zapravo nas postupno vode na tom putu sazrijevanja. Osoba počinje razumijevati, i onako sam u svim okolnostima privučen Krišnom, i onako sam u svim okolnostima vezan za Krišnu. Bilo da sam vezan za oca, bilo da sam vezan za majku, recimo u vedskoj literaturi se opisuju te različite fatalne vezanosti, fatalne privlačnosti, kao na primjer kralj Pururava koji se bio vezao za Urvaši, što uopće nije čudno. Kralj Pururava je kralj, kšatrijska uzavrela krv, a Urvaši je najljepša od apsara, ljepotica s rajskih planeta, i na neki način on se, što bi ovdje rekli, spanđao s Urvaši i ona mu je ušla duboko u srce njegova. Prije, to je zaista bila fatalna privlačnost. Međutim, mi možemo razumjeti, budući da vede daju tako briljantnu filozofiju koja ne postoji ništa dragocjenije od toga. Zapravo, dakle, ta privlačnost Pururave prema Urvaši, ta vrsta spona, vezanosti, bila je u krajnjoj liniji privlačnost prema Krišni. Zato što ljepota Urvaši dolazi od Krišne. U Bhagavad Giti Krišna kaže: Yad yad vibhutima satvam shrimad urjitam evava, tat tad evava gača tvam mama tejom shasambavan, što u prevodu znači da sve što je bogato, lijepo i slavno, trebaš razumjeti da je to samo iskra male kapi moga sjaje. Tako da Prabhupada u komentaru objašnjava da bilo što što je zamavno, privlačno, predivno, nadahnjujuće u ovom svijetu, sve ono što nas motivira, kako kaže Josipa Lisec, ti si sve, kako kaže, a morat ćeš malo citirati i nju, ti si sve, o Bože moj, što mi treba, ti si moja inspiracija za sve što radim, za sve što mi treba. Dakle, sve što nas nadahnjuje, sve što nas oduševljava, inspirira, sve što nam je inspiracija, kaže Josipa, zapravo je napokon Krišna. Krišna je taj princip, aktivni princip privlačnosti. Stoga te spone vezanosti se događaju kada netko ispolji posebnu plemenitost, divnost, karakter, još je na neki način privržen nama. Prirodno se događa vezanost. Tko to može poreći? Tko to može nadići? Jednostavno, Prabhupada kaže, mi razumijemo, bez da čitamo vede, da je jednostavno ta emocija, ti osjećaji su jako prisutni u ovom svijetu. To je neopoziva stvarnost. To je nešto što je praktično suština svega, zar ne? To je ono što nas pokreće, te emocije, te snažne emocije, privlačnosti, vezanosti. Stoga Pururava jest osjećao tu vezanost za Urvaši, ali to je bilo samo zato što je tu bila prisutna Krišnina ljepota, Krišnin šarm. Krišnin magični osmijeh je izbijao kroz osmijeh Urvaši. Ili, na primjer, kako se zove, Hidimbi, da. Hidimbi je rakšasi, ona je stvarno
iz jedne više rase, ali vrlo neobična bića, ali kada je osjetila privlačnost prema Bima Seni i bila očarana njime, i prišla Kunti s riječima: ti znaš, srce žene, kad se žena zaljubi, ja ću umrijeti ako ne napravimo neki aranžman da budem s Bima Senom. I onda je Kunti Devi shvatila da ni Bima Sena nije ravnodušan baš prema Hidimbi, koja je poprimila oblik rajske ljepotice. I onda je na neki način se dogodio takav aranžman. Međutim, ono što je bitno za razumjeti, da zapravo Hidimbi je osjećala privlačnost prema Krišni. Dakle, bilo da je privlačnost u materijalnom svijetu, bilo da je u duhovnom svijetu, Krišna je uvijek centar sve privlačnosti. Krišna je uvijek taj princip zbog kojeg se događaju spone privrženosti. Stoga je od esencijalne važnosti se izlagati toj filozofiji, slušanju o Krišni. To je stvarno, kako bih rekao, predivan lijek koji nam je ponuđen kako bismo iz nepovoljne zone materijalnog svijeta mogli na jedan vrlo elegantan način prijeći u povoljnu svjesnost, u duhovnu svjesnost, a samim tim u povoljnu duhovnu zonu. Jer koji god primjer da naveli, kad je Shiva bio privučen s Mohini Murti, ta epizoda je stvarno ono posebna. Kada se Krišna pojavio kao Mohini Murti i zavrtio glavom svim surama i asurama, polubogovima i demonima na višim rajskim planetama, i onda je Shiva pomislio: pa ako su polubogovi preživjeli, ja sam najveći od polubogova. Zašto ja ne bih vidio taj oblik Mohini Murti? Ja ću sigurno isto ostati cool. Gospodin Krišna mu je rekao: pa možda bolje ne, možda ta ideja nije najbolja ideja. Međutim, Shiva je inzistirao, naročito kad mu je Višnu ili Krišna na taj način odgovorio, to je tek raspalilo njegovu maštu. Pa želim vidjeti taj oblik, što svi hvale Mohini Murti. Međutim, kad je napokon Krišna pristao i već sljedećeg trenutka, dakle, Krišna nije čekao sad dan, dva, pa eto iznenadio Šivu, nego je već sljedećeg trenutka tamo se pojavila u šumarku neka prekrasna dama, igrala se s loptom. I Šiva uopće nije razmišljao, pa možda je to već sada aranžman, trebam biti jako oprezan. Ne, jednostavno, bio je toliko zaluđen, dakle, najveći odvojenik od svih odvojenika, sam gospodin Šiva, je bio u potpunosti zaluđen s Mohini Murti. Naravno, vjerujem da u ovom materijalnom svijetu nitko od nas nije prošao bez tog, kako bih rekao, u razvojnom putu da je osjetio veliku, veliku privlačnost prema nekome i bio zaljubljen ludo. Tako da imamo iskustvo i to je dobro. To iskustvo je zapravo dragocjeno iskustvo, jer promatrajući kroz očima znanja, kroz vedske spise to iskustvo, možemo razumjeti kako je privlačnost prema Krišni intenzivna, kako je ta privlačnost prema Krišni stravično moćna, fatalna, nenadmašiva. Krišna je zaista očaravatelj duše, jer i u ovom materijalnom svijetu, kada čovjek doživi tu privlačnost, to je nešto ono nenadmašivo. Tko može to negirati? Tako da Shiva je trčao za Mohini Murti i ona ga je sprovela kroz neke planinske lance Himalaja, kako bi svi veliki mudraci, jogi i askete koji su tamo vršili velike strogosti vidjeli kako Shiva juri za nekom ženom i bili su ono jako iznenađeni što se događa. Međutim, Prabhupada u komentarima, jako interesantno, barem u 3 do 4 komentara zaredom, govori jednu te istu poantu. Ako netko misli da je nadišao privlačnost prema iluzornoj materijalnoj energiji, naročito obliku žene, neka se sjeti ove priče i da shvati da nitko nije nadišao tu privlačnost, osim Nare i Narayana Rishija. Oni su posebne osobe. Međutim, nitko nije nadišao tu privlačnost. S druge strane, možemo biti oduševljeni Šivinim stavom i njegovim molitvama kada on kaže: s ponosom, tako sam ponosan na svoga gospodara, gospodina Višnuva, koji je ispoljio taj fascinantan oblik Mohini Murti, zbog čega možemo biti ono fascinirani time, zato što možemo razumjeti koliko je Krišna privlačan.
Tako da svaka privlačnost, svaka vezanost koja se dogodi u ovom materijalnom svijetu je napokon vezanost prema Krišni. Međutim, Vede razotkrivaju da vezanost unutar ove zone materije je nepovoljna vezanost. Mi želimo uživati Krišnu na sebičan način. Dakle, ta privlačnost prema Krišni je, svaka privlačnost jest u istinu samo privlačnost prema Krišni, naveo sam razne primjere, ali u zoni materijalnog postojanja to je jako snažna filozofska uputa. Ta je privlačnost uvijek obojena nekom sebičnošću, ta ljubav nije čista, uvijek je u nekoj mjeri, čak možda u najmanjoj mjeri, ali ipak pomračena. Tako da, kako kažu neki režiseri kazališni s ovog našeg, iz ovog našeg balkanskog područja, svaka ljubav ovoga svijeta je uzvišena i divna, međutim, to je samo, kako se kaže, surogat, zamjena za onu istinsku, božansku ljubav. Tako da, zapravo, ona osoba koja pokušava razumjeti Krišnu, koja se želi, kako bih rekao, posvetiti tome da malo nešto čita vedsku literaturu, zapravo ulazi, upisuje se u Krišninu školu ljubavi. Krišna nas želi poučiti što ljubav uistinu jest. Da u ovom materijalnom svijetu, ok, mi osjećamo tu privlačnost, tu privrženost, snažne spone privrženosti postoje. Međutim, ako pomalo, pa još više stavljamo Krišnu u centar, počet ćemo razumijevati zapravo da se događa promjena u srcu i da ne samo da smo i dalje, kako se kaže, dakle, da i dalje postoje spone privrženosti prema članovima obitelji, na primjer, već je ta privrženost oplemenjena. To je jako bitan moment. Dakle, ta privrženost je oplemenjena. Ona postaje zaista sve više oplemenjena i sve više bliže istinskoj ljubavi, duhovnoj ljubavi. Čim je Krišna više u centru, tim smo više integrirani, tim smo više cjeloviti, što znači više sposobni da istinski volimo. Ako zaista nekoga volimo, ako nam je netko zaista drag, onda sebi i toj osobi dajemo princip duhovne ljubavi, napokon dajemo svjesnost Krišne. To znači istinska ljubav. Kako je zapravo to divno, kako su Vede briljantne. To je istinska ljubav. Svatko želi voljeti, svatko želi biti voljen, čuli smo to mnogo puta. I tu je taj princip, dakle, kako sve više i više prepoznajemo da smo mi duhovno biće i da su sve te osobe koje su nama drage, isto tako vječna duhovna bića, tim ih možemo istinski voljeti. Tim ih možemo, kako bih rekao, sve više povezati s vječnim duhovnim istinama. To je zaista istinska ljubav. I sve više i više zapravo se oslobađamo posesivne ljubavi, koja napokon niti nije ljubav. Ali to je ono što nam Vede nude. To je toliko jedinstveno. Dakle, iako Krišna kaže, na primjer u Bhagavad Giti, simptom znanja je počinje s poniznost, odsustvo ponosa itd., a kasnije govori nevezanost za ženu, djecu, dom, ostalo itd. Međutim, u isto vrijeme Krišna objašnjava postupni proces sazrijevanja. To je jako bitno za razumjeti za nas. Dakle, postupni proces sazrijevanja. Jer u protivnom, čovjek ako ne prihvati zdrav i zreo proces, zapravo pravilan proces, može napraviti neke fanatične korake i zapravo raniti sebe, raniti druge i djelovati skroz adarmički, djelovati zapravo neprikladno. Stoga ta privlačnost je prirodna i treba biti prisutna, naročito u odgoju djeteta. Naročito dijete treba dobiti tu ljubav i tu pažnju i tu privrženost, zaista istinsku emociju srca od svojih roditelja i naravno drugih članova obitelji ako su prisutni u domu u toj obitelji. I pravilno razumijevanje jeste zapravo da pokušavamo čim više napredovati u duhovnom životu kako bismo oplemenili tu privrženost, tu privlačnost, te spone privrženosti. Ovdje sam nešto zapisao, neke osnovne ključne poante, pa ću malo pogledati. Prabhupada, to sam dotjeno, filozofsko razumijevanje, to se rekao, dobro je ovo, kad je Pururava, da, to sam isto. Netko drugi ovoj priči također se nudi da ga sjedi, to je o Isusu Kristu. Evo svega sam se sjetio. Pažnja, ljubav, fascinantno. Ovdje ima nešto, dakle, sada bih se malo osvrnuo na taj dio, kako su gopije zapravo
doživjele odlazak Krišne iz Mature, čisto da iskoristimo priliku, budući da je to ta tema privrženosti danas. To nam je dakle pitanje i tema. Inače, to pitanje je, ta tema je dogodila se iz jednog pitanja koje mi je postavila jedna gospođa. Zapravo pitanje je bilo da li u nekim višim svjetovima nakon ovog života postoji mogućnost da se susretnemo s dušama, s osobama, dakle s dušama, koje su nama posebno drage. Da li je ta mogućnost prisutna? I Vede odgovaraju da da. Napokon imamo epizodu u Mahabharati gdje se Pandave jednom prilikom, Judištira, Bhima Sena, Arjuna, Nakula i Sahadeva, susreću s Narada Munijem, velikim svetim mudracem, svemirskim mudracem Naradom, i on im govori o raznim sabornim zapravo zgradama, zato što je Judištira imao novu sabornu zgradu koju je sagradio, čini mi se, Maja, jedan kao demon. Međutim, što je bilo zanimljivo, dakle, i onda u tom razgovoru Pandave je zanimalo gdje je njihov otac. Dakle, živo ih je to zanimalo, zato što su bili jako privrženi svom ocu Pandu. I onda im je Narada Muni opisao u kojim rajskim sferama prebiva Pandu, kako mu je i u kojem društvu se nalazi. I oni su s gorljivom, velikom pažnjom slušali o tome. Napokon, kada je završila ta epizoda Krišnine prisutnosti na planeti Zemlju, na planetu Zemlji, onda su Pandave otišli prvo u rajske svjetove gdje su se susreli sa svim tim njima dragim bićima. I naravno, i Krišna je bio tamo, tako da to je jako znakovito. Ja sam se pitao kako to da su svi oni otišli u rajske svjetove, međutim, znakovito je upravo to da je Krišna bio tamo prisutan i rečeno je da Pandave uopće nije zanimao raj, Svarga Loka, ti rajski svjetovi, ali mi je bilo interesantno zato što je Krišna trenutno tamo bio prisutan. I zapravo opisano je u Mahabharati kako njih to uopće nije zanimalo, ali ih je zanimalo u tom smislu, im je bilo to relevantno zato što je osobno sama svevišnja božanska osoba Krišna bio prisutan. I u nastavku je rečeno da zapravo je njih zanimalo gdje god da Krišna ode dalje, jer taj ostanak na rajskim planetama za njih je bio, rečeno je, vrlo kratak. Njih je zanimalo gdje Krišna ode dalje, da i dalje budu u njegovim zabavama, da i dalje budu akteri u nekom od njegovih scenarija. To je dakle simptom čistog bhakte. Tako da istina jest da Krišna ispunjava želje, i stoga ako netko se želi sresti s dušama koje su bliske, majka, otac, djed, ne znam, muž, žena, supruga i tako dalje, i ako se dogodilo razdvajanje, ako je netko otišao prije vremena ili jednostavno zbog starosti, ako je netko zaista privržen Krišni, čak i ako ne artikulira tu želju, Krišna će je ispuniti. Krišna će je ispuniti, Krišna će sigurno napraviti neki aranžman. Možemo vidjeti da čak i Devaki, majka od Krišne, dakle, ona je zaista čisti bhakta, je poželjela u jednom trenutku, mislim ono, tko je čisti bhakta ako nije Devaki? Devaki Vasudeva. I ona je poželjela u jednom trenutku, interesantno, da Krišna vrati njenu mrtvu djecu koju je Kamsa ubio. Naime, Kamsa je ubio, čini mi se, šestero njene djece pri rođenju, prije nego što će se pojaviti sama boginja Durga i napokon sam gospodin Krišna. I Devaki je ispoljila tu želju, majčinsku emociju, da želi vidjeti svoju djecu, i Krišna je uistinu napravio aranžman i doveo joj njenu djecu. I ona je milovala ih, grlila, mirisala njihove glave i na taj način ispunila svoju želju da se druži s njima koliko god je htjela. Tako da možemo razumjeti da Krišna kroz to razotkriva i Vede i vedski mudraci, da to je vrlo ozbiljna emocija. Vrlo, vrlo ozbiljna emocija. Subhadra, boginja sreće, je ono, na taj način doživjela odlazak Abhimanjua. Oni svi znaju da je duša vječna, međutim, njihova emocija je bila takva. Devaki je isto tako, ona je Krišni najbliski bhakta, najbliski pratitelj Krišne. Zatim imamo primjer Sandipani Muni, koji je bio učitelj Krišne
i njegova supruga od Sandipani Munija, kada su shvatili da su Krišna i Balaram napokon jedna svevišna božanska osoba koja se očitovala na taj način, kao Krišna i kao Balaram. Radi se, dakle, ovo je monoteizam u pitanju za one koji možda slušaju po prvi puta ili tek su na početcima pokušaja razumijevanja vedske misli. Krišna je jedna svevišnja božanska osoba, međutim pojavljuje se u nebrojeno mnogo oblika. U Brahma Samhiti je rečeno Ramadi Murtišu Kalan Niyamena Tishtan Nanavataram Akarat Bhuvaneshu Kintu, što znači da Krišna se pojavljuje kao Rama, kao Balaram, kao mnogobrojni avatari, ali on je ista svevišnja božanska osoba. Jednostavno, to je njegova moć da se može očitovati na razne načine, biti istovremeno prisutan u tisućama i milijunima različitih oblika. Tako da Krišna i Balaram, to je jedna svevišnja božanska osoba. I kada su Sandipani Muni i njegova supruga shvatili da je Krišna Bog, onda su razmišljali, čekaj, kakav dakšin, odnosno poklon da tražimo od njega, budući da je se Krišna i Balaram su se školovali kod Sandipani Munija, i onda su izrazili želju da Krišna vrati njihovog sina, koji čini mi se utopio se negdje u oceanu ili tako nešto, uglavnom napustio je tijelo, i Krišna je u istinu potražio tu dušu i ispunio želju Sandipani Muniju i njegovoj supruzi da se ponovno susretnu sa svojim sinom. Tako da ta tematika jest prisutna u vedskoj literaturi, i isto tako imamo, sjetih se sada, Rukmini, dakle njen sin, kako se zvao, Pradyumna, da, Pradyumna je bio Rukminin sin, Krišnin i Rukminin sin, i onda kad je bio još mala beba, kidnapirao ga je demon, kako se zvao, Šambara. Kako će se demon zvati nego Šambara? Koje je baš pravo ime za demona, Šambara. I taj demon ga je bacio u ocean i onda je napokon tamo bio zaštićen, iako ga je progutala velika riba, ali božanskom intervencijom Krišne bio je napokon, naravno, zaštićen, i onda je kasnije ga pronašla, napokon je došao do Maja Vati, koja je u prošlom životu bila njegova supruga, i tako se njena prirodna ljubav prema Pradyumni probudila. I uglavnom priča ide tako da je kasnije Pradyumna, nakon što je ubio demona Šambaru, jer je proročanstvo bilo da će ga Pradyumna ubiti, zato je Šambara ukrao to dijete, kidnapirao i bacio u ocean, misleći da će na taj način riješiti stvar. Ali, kako kažu vede, Rake Krišna Mareke, Mare Krišna Rakeke, kada Krišna nekoga štiti, nitko ga ne može ozlijediti niti ubiti, niti kada Krišna želi nekoga ozlijediti ili ubiti, nitko ga ne može zaštititi. Tako da ovaj primjer Pradyumne je isto tako vrlo slikovit u vezi toga. Potvrđuje to pravilo. I Pradyumna se napokon vratio sa svojom suprugom Mayavati. Došao je do Dvarake gdje je bila Rukmini. I kada se Pradyumna pojavio, oni su svi prvo pomislili da je to Krišna, zato što je jako nalikovao na Krišnu. Međutim, shvatili su da ipak se po nečemu razlikuje od Krišne, i onda je Rukmini osjetila veliku majčinsku privrženost prema Pradyumni i posumnjala je da bi to mogao biti Pradyumna, njen sin. I snažne emocije su se probudile u srcu, zato što se uvijek pitala gdje je njezino dijete, kako je sve to skupa završilo. Nije baš to bila daleko od toga, da je to bila sretna okolnost da im je neko kidnapirao sina. I iz toga možemo isto tako vidjeti kako ta snažna Rukmini je Krišnina pratilja vječna, isto boginja sreće. Ali ta snažna privlačenost i privrženost, spona privlačnosti, odnosno privrženosti prema Pradyumni je jednostavno realnost. Jako, jako interesantno zapravo kad razmatramo sve to, tako da nisam namjeravao iznijeti neke konačne zaključke u svezi ove teme, ali eto, to su neke smjernice. To su neke smjernice, možemo dakle iznova razmatrati tu temu koja je vrlo delikatna. Vrlo delikatna, jer radi se o nečemu što je stvarno, kako bih rekao, vrlo posebno, vrlo osjetljivo. Emocije, osjećaje, ne postoji nešto što je osjetljivije od toga. Stoga ne donosim nikakve konačne zaključke, eto, tu su neke smjernice kako vedska literatura gleda na to. I da s tim trebamo biti jako oprezni, i napokon
ne činiti nikakve fanatične korake, već pokušavati postupno, kako sazrijevamo u duhovnom životu i osjećamo privlačnost prema Krišni, razumjeti zapravo filozofski te istine i napokon zbog čega su u raznim situacijama predstavljene te istine na takav način. Dakle, svaka situacija ima svaki kut gledanja drugačiji. Recimo, postoji ta epizoda Shrivas Angam, kuća Shrivas Thakura, gdje je bio gromoglasan kirtan, skupno pjevanje svetih imena, Hare Krishna, i onda u tom trenutku se dogodilo da je Gopala, sin od Shrivas Thakura, Shrivas Thakur je vlasnik kuće, Gopala je umro, napustio tijelo. I onda su žene, majka od Gopala i druge žene, počele glasno plakati i jadikovati. I kad je Shrivas to čuo, došao je do njih i pitao je što se događa. One su mu objasnile da je Gopal napustio tijelo. Njegova prva reakcija je bila: zašto stvarate uznemirenje? Gospodin Čejtanja, sam Krišna, tu pjeva u kirtanu i nemojte ga uznemiravati time, jer njemu prva emocija je bila da gospodin Krišna Čejtanja ne bude ni na koji način uznemiren. Dakle, duša svih duša Krišna je, naravno, Shrivas Thakuri bio najvažniji. Međutim, Čejtanja Mahaprabhu, Krišna Čejtanja, je shvatio da se nešto događa i onda je došao na mjesto događanja i kada su ga obavijestili da je Gopala napustio tijelo, on mu je stavio ruku na prsa, povratio ga u život i tada je Gopala izgovorio filozofiju duhovnu i onda je opet otišao, naravno, u Krišnino vječno prebivalište i svi su bili sretni svjedočeći tom čudesnom događaju, kako zapravo kada je to dijete bilo vraćeno u život od samoga Krišne, kako je izgovorilo najuzvišeniju duhovnu filozofiju i napokon dobilo takve najvrijednije blagoslove u prisustvu same svevišnje božanske osobe. A ono što je interesantno je da Shrivas Thakur je zapravo u Krišna lili, u zabavama Krišne, je Narada Muni. I ok, kada zapravo to ne mora biti da se taj događaj dogodio za vrijeme zabava Krišne. Međutim, interesantno je da postoji ta priča o kralju Čitraketu i onda kad je Čitraketuov sin bio otrovan, Narada Muni se pojavio na sceni, skraćena verzija priče, i povratio ga u život i onda je to malo dijete isto tako ispoljilo duhovno znanje, ispričalo duhovnu filozofiju, objasnivši Čitraketu kako on nije ovo tijelo, kako je on vječna duhovna duša. Dakle, sin, mrtvi sin koji se vratio u život, objašnjava svome ocu i kraljicama, suprugama Čitraketu, a kako je on vječna duhovna duša. I on se pitao pred njima: tko je moj otac, tko je moja majka? Ja sam kao duhovna duša u ovom materijalnom svijetu prošao kroz tisuće i tisuće života i imao tisuće i tisuće očeva i tisuće majci. Tko od njih je moj otac, tko od njih je moja majka? I na taj način je malo dijete objasnilo zapravo duhovnu filozofiju, najuzvišenije znanje, i Čitraketu, koji je prije toga bio u najvećoj depresiji i agoniji i u tuzi, je stekao duhovno razumijevanje i nakon tog vrlo dramatičnog, intenzivnog iskustva odlučio se u potpunosti predati duhovnom životu, nadišavši sve materijalne dualnosti i vezanosti. Tako da je interesantno da Narada Muni je povratio u jednom od prethodnih, dakle, tih nekih epizoda u mrtvo dijete u život, kako bi to dijete ispričalo filozofiju, a kasnije je sam njegov sin bio napustio tijelo i ista stvar se ponovila, s tim da je Krišna Čejtanja, Krišna osobno, povratio sina u život, koji je isto ispričao takvu uzvišenu filozofiju. I još postoji jedna slična epizoda gdje je sam kralj demona Hiranyakashipu, kad je njegov brat Hiranyaksha bio ubijen od strane Krišne, odnosno Varahadeva, onda je Hiranyakashipu tješio svoju šogoricu, dakle suprugu od njegovog brata Hiranyakshe, kako se zvala, Rushabanu, čini mi se. I svoju majku je tješio Diti, kako zapravo je duša vječna. I onda je ispričao priču o kralju Sujagi, koji je bio napustio tijelo, i onda se Yamaraj, osobno, anđelsko biće Yamaraj, bog smrti, se pojavio i ispričao tim ženama filozofiju o vječnosti duše kroz usta malog djeteta. Jer kad dijete priča uzvišenu filozofiju, onda su svi vrlo zainteresirani, spremni, jako onako fascinirani da čuju malo dijete. Tako da taj princip
se koristi u raznim vedskim pričama, u raznim događanjima, kako bi ljudi zaista imali jednu posebnu vrstu pažnje. Evo, došlo malo dijete pa te uči pameti. Učite pameti, drugim riječima, kada malo dijete izgovori filozofiju, ljudi to sasvim, naročito takvu uzvišenu filozofiju, ljudi to u nekim okolnostima puno ozbiljnije i dramatičnije dožive nego da je došao neki mudrac, Angira Riši ili Narada Muni. Tako da je interesantno da taj uzorak, kako bih rekao, se ponavlja u vedskoj literaturi, jako zanimljivo. I to je isto ovako iz jednog kuta gledanja iz jednog kuta na duhovno znanje, duhovnu filozofiju. A evo, u ovom trenutku ću pogledati imali pitanja. Evo, ići ću po redu, pozdravljam vas sve bakte. Ajde se zanze, Hare Krishna, također, Madumati, to kad je Isus rekao da nije došao da donese mir, aha, okej, već je došao s mačem, zapravo bi mogli reći da je mislio na naše anarte koje trebamo presjeći, skroz se slažem. Jer ta njegova izjava se odnosila na to da se osoba preda Bogu, ali na način da nikoga ne uznemiri. Skroz se slažem s time, zapravo to je princip koji je predstavljen u vedskoj filozofiji. Dakle, postupno sazrijevanje, jednostavno Krišna sve više i više je u centru i događa se potpuno postupno sazrijevanje. Dakle, borba se zapravo događa unutar nas samih. Malo je triki, no sjećam se tog objašnjenja. Puno ti hvala, baš sam zadovoljan s tim objašnjenjem. Ljerika Kvaternik, Hare Krišna. Jadranka Rajs, jesu li, Hare Krishna, jesu li vrata Krishna Loke otvorena baktama početnicima? Ha, baktama početnicima, pa dveri Krishna Loke su otvorene uvijek za svakoga. Naravno, trebamo biti oprezni s time da tko je bakta početnik, ako je netko jako iskren, jako odlučan u svojoj želji, u svojim motivima, naizgled izvanski može biti vremenski gledano da je možda počeo kao prakticirati svjesnost Krišne prije mjesec, dva, međutim, ili prije godinu, dvije, međutim, mi ne znamo što se krije u srcima ljudi, stoga mi ne možemo znati tko je početnik, tko nije, tako da ako govorimo o drugima, u svakom slučaju, proces svjesnosti Krišne jako je personalan, ne samo jako, nego skroz. Stoga, Krišna nema problem ako netko mantra Hare Krishna jako iskreno, da dođe po njega, da mu otvori dveri Krišna Loke. U svakom slučaju, ako netko mantra Hare Krishna, Krišna jako iskreno i odlučno i ne čini zala i pokušava djelovati jako pravedno, povoljno u duhovnom smislu, takvoj osobi je duhovni napredak se događa vrlo brzo. Pa napokon čak i ako netko u zadnjim trenucima po prvi put u životu u zadnjih par sekundi sa zadnjim dahom izgovori Hare Krishna s velikom predanošću, u najmanju ruku će se roditi u obitelji bakta. U najmanju ruku će se roditi u jako, jako povoljnom okruženju za daljni napredak na svom duhovnom putu. Krishna u Bhagavad Giti govori kako netko tko je činio pobožne djelatnosti se rađa na rajskim planetama i onda kada siđa s rajskih planeta, da se rađa u nekoj aristokratskoj obitelji ili obitelji bogataša. Svi možemo razumjeti da nije startna pozicija ista kod ljudskih bića, a čak niti kod životinja u ovom svijetu. Dakle, s rođenjem netko nečija startna pozicija na Beverly Hillsu, snažno, moćno tijelo, inteligencija, jaka. Netko se rodi možda u zemljama trećeg svijeta, tamo negdje u vrlo, vrlo nezgodnim okolnostima. Stoga ta rođenja su uvjetovana našim karmičkim balansom, karmičkim računom. Htio sam reći bilansom. To sam htio reći. Ne balansom, nego bilansom. Račun. Stoga, kada netko zaista mantra i kao početnik jako iskreno, u najmanju ruku će se roditi u vrlo povoljnim okolnostima i moći. Možda neće odmah otići na Krishna Loku, možda hoće. Evo, jedan od stihova iz Veda kaže da u duhovni svijet na Krishna Loku ne odlazi onaj koji mnogo je mantrao, mnogo čitao, napravio puno službe, već stih kaže ovako:
duhovni svijet, u duhovni svijet odlazi ona osoba koju Krišna osobno izabere da ode. To je jako znakovito za nas, zato što upućuje na potrebu za poniznošću, jer onaj tko smatra, ah, toliko sam napravio za misiju, ja sam, ne znam, jako važan. Mislim da takav stav nije baš najpovoljniji. Na neki način ima to onako, nazire se neki ponos. Stoga taj stih govori, da, onaj koga Krišna osobno izabere, taj odlazi u duhovni svijet, jako interesantno, u Bhagavatamu. Tako da ne možemo baš to znati, ne možemo znati tko je početnik, tko nije, što je zapravo u srcu bhakte, nije jasno. Izvanski neko može biti jako učen, jako poletan, puno službi napraviti, netko može biti možda čak pomalo i nespretan, ali ono što Krišna gleda jest stanje srca, taj stav u srcu. To je duboka tajna. Mi ne možemo uistinu znati tko je početnik, tko nije. Tako da je to jedan kut gledanja na tu temu. Ali eto, u svakom slučaju možemo razumjeti da je Krišna jako, jako milostiv. Čak i pas koji je pratio Šivananda Senu, za kojeg je Šivananda Sena brinuo, kada je vodio par stotina bakta, mislim u Jagannath Puri da su išli, gdje će se susresti sa samim Čaitanjem Mahaprabhuom, i napokon je taj pas nestao i onda se pojavio ponovo, bio je u društvu Čaitanja Mahaprabhua. Čaitanja Mahaprabhu mu je bacao zeleni kokosov orah i taj pas je to jeo, i Čaitanja Mahaprabhu je tom psu, Mahaprabhu je tom psu govorio, pjevaj Krišna, pjevaj Krišna. I taj pas je pjevao Krišna, Krišna i otišao u duhovni svijet. U tim trenucima je otišao u duhovni svijet. Dakle, iz tijela psa ta duša, dakle, duša se može naći u tijelu psa, u tijelu životinje, u tijelu ribe, u tijelu čovjeka. Duša iz tijela psa i milošću Krišne otišla u duhovni svijet. Tako da netko može razmatrati, a on je bhakta početnik, šta mi možemo znati gdje je tko? Tako da u svakom slučaju svakome, nama samima i svakome drugome, trebamo pokušati dati priliku da se na neki način poveže s Krišnom, i to je naš zadatak. Svašta se može dogoditi milošću Krišne. Zašto ne bi neko otišao u duhovni svijet, čak i ako naizgled nama može izgledati kao bhakta početnik. Kako to da Gopal Nava Jovana Hari Das iz rijeke Hari Krishna? Kako to da Gopal nije htio ostati u Gauranga Lili? Kako to da Gopal nije htio ostati u Gauranga Lili? Ja inače zaista cijenim sva pitanja, međutim moram priznati da na ovo pitanje šta da odgovorim, ja to ne znam. Ne znam da li bi itko mogao znati zašto Gopal nije želio ostati u Gauranga Lili. Jednostavno, bio je neko vrijeme u Gauranga Lili. Evo, moj pokušaj, ako si damo malo vremena, onda dođu neke ideje. Recimo, Haridas Thakur je želio otići prije gospodina Čaitanje. Međutim, on je jasno izartikulirao zašto ne želi ostati više. Zato što je znao da neće moći podnijeti ako gospodin Čaitanja ode prije njega. Jednostavno je znao da bol u njegovom srcu će biti toliko intenzivna zbog njegovih spona vezanosti za gospodina Čaitanju, da je htio otići prije njega. Jednostavno nije želio vidjeti tu posljednju epizodu odlaska gospodina Čaitanje. Tolika spona privrženosti je bila u njegovom srcu, no istovremeno bio je već i ostario. S druge strane, Gadadhar Pandit je ostao nakon što je gospodin Čaitanja otišao, i možemo isto tako, razmatrajući te okolnosti, razumjeti koja je spona privrženosti u duhovnom smislu, jer Gadadhar Pandita rečeno je da u vrlo kratkom vremenskom roku je u potpunosti ostario zbog duboke tuge u srcu, tuge odvojenosti od gospodina Čaitanje. Tako da više praktično nije imao niti snage da ukrasi božanstvo, i onda je božanstvo sjelo, shvaćajući stanje Gadadhar Pandite. I to je božanstvo koje sjedi, nažalost, ja se u ovom trenutku ne mogu sjetiti kako se to božanstvo zove, da li to ta Gopinat ili možda neko drugo božanstvo. Međutim, rečeno je da je to jedino božanstvo Krišne koje sjedi. To božanstvo je ispunilo želju Gadadhar Panditi.
Međutim, interesantno, dakle, Haridas Thakur je izartikulirao zašto želi otići prije gospodine Čajtanje, a zašto je Gopala ostao, pa vjerojatno, u stvari, tko sam ja da donosim takve zaključke, vrlo smjele, da vjerojatno nitko ne zna. Ako ja ne znam, nitko ne zna. To je stvarno ono, arogantna izjava. Izjava koja proizlazi iz arogantnog stava. Dakle, u ovom trenutku ne mogu se sjetiti, ali znajući da je Krišna svemoćna, svevišnja božanska osoba koja zna sve, možda nekome od bakta da informaciju, šapne što se zapravo dogodilo, neka meni nepoznata okolnost, zbog čega je Gopala otišao i da li on uopće želi otići. Ne znam da li on želi otići, da li je jednostavno to bio tako neki aranžman. Možda možemo razumjeti da istovremeno s takvim događajima se događa milost Krišne i za tu dušu, ali isto tako i za mnoge duše koje će kasnije slušati o toj zabavi gospodina Čajtanje u kući Šrivastakura i steći mnoge duhovne blagoslove i razumijevanje, jer napokon to se može dogoditi, nažalost, ali može se dogoditi u ovom materijalnom svijetu da se to dogodi i nekome drugome. Dakle, to se može dogoditi i nekome drugome. Možda je to, kako bih rekao, isto na neki način poveznica. Ne daj Bože, ali to je isto poveznica. Eto, onda na taj način se možemo sjećati te epizode priče o Gopalu u kući Šrivastakure. Tako da sigurno postoji puno razloga. Eto, ja sam pokušao nešto spomenuti na tu temu. Vjerujem da će Krišna Bhaktama isto tako razotkriti. Hvala na pitanju. Ok, da vidimo. Any super lecture. Thank you, Hare Krishna. Jadranka, hvala. Hare Krishna, hvala. Povežemo s Bhaktama. Povežemo se s Bhaktama, kaže Željka iz Kutine. Da, povežemo se s Bhaktama. Super. To je najbitnije za sve nas. Nava Jovana Hari kaže, pokušaj. Da. Pa hvala ti, evo, pokušat ću još promišljati o tome. Obično kad mantramo, onda dođu još neke poveznice. Kada se inteligencija malo odmori. Međutim, želio sam još nešto pročitati, makar za kraj, čisto da vidim. 20-12 minuta, ali nekako imam veliku želju pročitati ovo o gopijama i o njihovim sponama privrženosti prema Krišni. Kada je Krišna odlazio, spremao se da ode za maturu. Gopije su rekle, o sudbino, to ste čuli, ali evo, još jedan put. O sudbino, tako si okrutna. Čini se da ne znaš kako da drugima podariš milost. Uređuješ da prijatelji dođu u dodir jedan s drugim, ali ih potom razdvajaš, ne ostvarujući njihove želje. To je djetinjasta, besmislena igra. Pokazuješ nam prekrasnog Krišnu, čija plavičasta kovrčava kosa ukrašava njegovo široko čelo i oštar nos. Krišnu, koji se uvijek smiješi kako bi smanjio sve svađe u ovom materijalnom svijetu, i onda ga razdvajaš od nas. To je tako opako djelo, kažu gopije. O sudbino, tako si okrutna. Ali za divno čudo, sada si se pojavila kao akrura, što znači neokrutan. U početku smo cijenile tvoje postupke, jer si nam dala oči kojima možemo gledati Krišnino prekrasno lice, ali sada nam poput budalastog stvorenja pokušavaš iskopati oči, tako da ne možemo ponovno vidjeti Krišnu. Krišna, sin Nande Maharadže, također je vrlo okrutan. Uvijek mora imati nove prijatelje. Ne voli dugo održavati prijateljstvo s nekim. Mi smo ostavile svoje domove, prijatelje, rođake i postale Krišnine sluškinje, ali on nas zanemaruje i odlazi. Čak nas niti ne gleda, iako smo se potpuno predale njemu. Sada će sve mlade djevojke u maturi steći tu priliku. One očekuju Krišnin dolazak i uživat će u njegovom ljupkom, nasmiješenom licu, pijući njegov med. Iako znamo da je Krišna veoma postojan i odlučan, bojimo se da će se zaboraviti. Da će se Krišna zaboraviti čim vidi prekrasna lica mladih djevojaka iz mature. Bojimo se da će pasti pod njihov utjecaj
i zaboraviti nas, jednostavne seoske djevojke. Neće više biti ljubazan prema nama. Zato ne očekujemo da će se Krišna vratiti u Vrindavanu. Neće ostaviti društvo djevojaka iz Mature. Eto, gopije su u najvećem zanosu. Krišna odlazi u Maturu i njihova bol kasnije se opisuje kako su padale pred kočiju, pokušavši tako spriječiti da Krišna, da Akrura odveze Krišnu, da su njihova tijela u potpuno, lica i tijela da su u potpunosti pocrnila, i kada čitamo o tome možemo misliti, pa to je strašno. Međutim, interesantno zapravo, te duhovne emocije su različite u potpunosti od bilo kakvih materijalnih osjećaja i te spone privrženosti su najpovoljniji osjećaj, ono, krajnji oblik blaženstva. U duhovnom svijetu sve je blaženstvo. Radost je blaženstvo i tuga je blaženstvo. I zapravo ovi osjećaj odvojenosti od Krišne su najveći poklon koji nam Krišna daruje, zato što ti uvidi razotkrivaju nešto nama, razotkrivaju tu vrijednu informaciju koliko je Krišna privlačan, koliko je on poseban, koliko je on očaravatelj duše. Stoga mi kad mantramo Hare Krishna i kada čitamo ovu literaturu, naš je cilj da Krišna očara našu dušu, da Krišna ukrade naše srce. Nama je cilj da Krišna uistinu ukrade naše emocije. Hari znači onaj koji krade. Stoga to je naš cilj. I ovaj proces je toliko divan, Prabhupada je toliko divan, zapravo on nam je donio taj poklon. I ako netko razumije, zapravo cilj je da budem očaran Krišnom. Kada čitam, kada mantram, kada služim bhakte, cilj i svrha tog djelovanja je zapravo da se približim Krišni i da Krišna ukrade moje srce. Ako bhakta razmišlja na taj način, takav bhakta je jako sretan. Takav bhakta je zapravo na brzoj traci prema Krišna Loki. Takav bhakta zaista koji tako razmišlja, koji ima takav motiv, jako brzo može duhovno napredovati. Stoga to razumijevanje je zaista Krišnin najveći dar. Jer emocije ne možemo izbjeći. Emocije ne možemo ugasiti, emocije ne možemo utrnuti. Niti je to povoljno, niti je poželjno. Već ih usmjeriti prema Krišni. I stoga ova literatura je izuzetno uzvišena, izuzetno povoljna i povjerljiva. I stoga onaj bhakta koji zaista želi predati svoj svijet, svoje srce, svoje emocije Krišni, ima veliku priliku da to učini sljedeći stope stanovnika Vrindavane. To je Krišnin plan, to je Krišnin dar. Inače, kako možemo voljeti svim svojim srcem, dušom, biti očarani Bogom ako ga ne poznajemo? Stoga Krišna iz svoje prirodne, transcendentalne, božanske ljubaznosti razotkriva ove pripovijesti kako bi nam dao priliku da zaista dostignemo Krišnu. Krišna očara. Krišna očara pa razočara. Da, to si u pravu. Međutim, i kada očara i kada razočara, još kada razočara, to je još bolje. Kako kaže gospodin Čejtanja, Jugaj tamni mešana, ili u sljedećem stihu da Ašliša va padara tampi daštu vam. Taj zadnji stih Šikšaštake govori o tome. Bilo da me zagrliš, bilo da me ostaviš, slomiš mi srce, tvoj sam sluga. Tako da kada Krišna razočara, kada slomi srce, zapravo to je izvor beskrajnog blaženstva za bhaktu. Ok, dragi bhakti, puno hvala na vašem dragocjenom vremenu. I pozdravljam sve vas, besmrtne duše koji se trenutno nalazite u ovim privremenim materijalnim tijelima. Hvala na vašoj pažnji i vremenu. Hare Krishna!